Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, taj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Drage pedašice, prištimani pedaši, u današnjoj emisiji pogledajte kaj je kineska delegacija delala v Krapini. Morali su malo prejti k županu se pospominati da veliju kaj planiraju se župani napraviti. Bili smo na početku obilježavanja danov općine Gornja Stubica pod Gubčevom Lipom. Malo su zapopjevali puce skuda Matija Gubec, a poslušali smo i pjesnike naše zagorske domaće. I kriv su užgali. Budite s nami, lučite nas. U Krapini je na razini županije organiziran prijem kineske delegacije sa svrhom daljnje razrade kineskih investicija. Mi smo prezentirali prije svega projekte proširenja kapaciteta u Krapinskim toplicama i Stubičkim toplicama, znanstveno edukacijskog centra i centra kompetencija i izvrsnosti u turizmu. O Šemničkim toplicama će gospodin gradonačelnik koji je prezentirao taj projekat, a također smo prezentirali mogućnost izgradnje golf terena u Kumrovcu koji jeste u postojećem prostornom planu i s obzirom ako se želi dizati kvaliteta i zvjezdica destinacije, onda je to sigurno jedan od projekata koji bi u budućnosti mogao biti jedna dodatna ponuda onoj investiciji koju planira gospođa Ju u Kumrovcu. Investicija u Krapinskim toplicama je negdje na razini 27 miliona eura. U Stubičkim toplicama je na razini 20 miliona eura. Negdje oko 20 miliona eura je isto tako u znanstveno-edukacijskom centru u Stubičkim toplicama. S time da naš centar kompetencije i izvrsnosti koji je na razini 11 miliona eura, mi tu financijsku situaciju imamo zatvoreno preko natječaja Ministarstva znanosti i obrazovanja gdje smo mi već izabrani kao regionalni centar. Prema tome, iz ovoga je vrlo jasno o kojim se investicijama radi, s time da sam i napomenuo na samom sastanku i gospodin Šplajt kao načelnik općine i ja smo već obavili nekoliko razgovora sa ministrom Marićom i pripremaju se i drugi natječaj za ostale objekte u Kumrovcu. Gospođa Juvić neko vrijeme pregovara sa Krapinsko-zagorskom županijom o potencijalnim ulaganjima. Naglasak je ovoga puta bio na grani zdravstvenog turizma i obrazovanju zdravstvenih kadrova. Pokušali smo isprezentirati one neke potencijale i mogućnosti koje se ovdje nude. U svakom slučaju ja sam htio malo isprezentirati sam grad Krapinu, važnost nalazišta ne samo u nacionalnim nego i svjetskim razmjerima. A naravno i onda jedan izgubljeni dragulj, odnosno zapostavljeni dragulj, to su Šemničke toplice za koje smo napravili jednu urbanističko-programsku studiju koju sam isprezentirao, koja je podloga za daljnje projektiranje. I naravno ono što sam vezano za tu studiju rekao, da smo uvijek spremni bilo kojim potencijalnim investitorima, dakle, izaći u susret na način da se i prilagodi ta studija prema ovisno o njihovim željama, potrebama, dakle, i slično. Naravno, tu smo istaknuli sve mogućnosti koje se tamo mogu napraviti. Mi u ovom trenutku ne očekujemo da ćemo sutra dobiti odgovor da ili ne, ali ono što uvijek se veli najduži put počinje prvim korakom, pa ja vjerujem da je to nekakav prvi korak koji je napravljen. Potpisivanjem ugovora o Pelješkom mostu stvorena je povoljnija gospodarska klima za kineske investicije u Hrvatskoj. Jako sam sretna što sam došla prisustovati na 16+1 summitu. Tokom zadnjih dvije godine proučavanja ove države zaljubili smo se u ovu zemlju i ljude ovdje. Mislimo da je sada najbolje vrijeme za ulagati u Hrvatsku, iako nas zanima turizam, kultura, obrazovanje, sport itd. Zanimaju nas i neke industrije i lijepo je biti ovdje po tako lijepom vremenu i bila mi je čast vas sve upoznati. Što je zapravo dogovoreno u Krapinskim toplicama, kakve bi investicije trebale biti? Dakle, mi smo sa gospođom Ju za sada dogovorili samo
okvir za ulaganja. Dakle, on je razrađen još krajem prošle godine bio u Pekingu. Dakle, nekoliko vrsti ulaganja. Jedno je u sportske objekte, zatim u rezidencije za starije osobe i u Međunarodni centar za permanentnu edukaciju u području zdravstvenog turizma. Dakle, to su teme koje je i tim gospođe Ju, koji je već u nekoliko navrata posjećivao Krapinske Toplice, detektirao kao potencijal za ulaganja. Kakva je situacija u Kumrovcu sa ulaganjem kineskih investitora? Mi se nadamo da će doći do te investicije, da će se gospođa Ju javiti na tender raspisan od Ministarstva državne imovine. Natječaj je vani do 7.5. Nadamo se da će to biti izrealizirano. Imamo dobre naznake da će se to dogoditi i da će to biti jedan od prvih investicija njezine grupe u Kumrovcu. Proljetni dani su sve u zelenilu, Jurjevo je počinio dani općine Gornja Stubica. Kao i svake godine imamo Jurjevski tjedan u Gornjoj Stubici. Ove godine se to poklopilo sa Uskrsom. Događaji kreću danas, dakle na Uskrsni ponedjeljak. Imamo sad tradicionalno otvaranje izložbe, evo, vrlo brzo, nakon toga tradicionalne Jurjevske izložbe u galeriji Lipa, nakon toga Jurjevska večer. Iza toga slijedi kulturno-zabavni program i nakon toga imamo tradicionalno paljenje krijesa u 21 sat uz najavu udruge Kuboraša Tri kralja iz Jakovlja. Tu smo ispod Gubčeve lipe koja zapravo je simbol ne samo Stubičkog kraja već Hrvatskog Zagorja, a možemo reći i čitave Hrvatske. Pa je, u pravu ste, nalazimo se ispod Gubčeve lipe gdje je Matija Gubec okupljao svoje istomišljenike i dogovarao seljačku bunu dana 1573. godine. Gubčeva lipa je ove godine sudjelovao i u natjecanju za Europsko stablo godine. Dakle, kandidiralo je javna ustanova za upravljanje zaštićenim prirodnim vrijednostima i zahvaljujem se gospođi Dijani Hršak na kandidaturi. I 200.000 ljudi je samo glasalo za stabla koja su bila nominirana diljem Europe i na taj način je isto tako Gubčeva lipa odrađena je vrhunska promocija i Gornje Stubice, Krapinsko-zagorske županije i Hrvatske, a naravno i kroz to natjecanje svi su čuli za Gornju Stubicu. Možemo reći da je također pod ovom lipom vrlo često nastupa i kulturno-umjetničko društvo. Pa je, dakle, tu se događaju tijekom godine razni događaji. Najvažnije je ovo što je u stvari što ste spomenuli, a to je dakle taj Jurjevski tjedan kad su dani općine, onda ovdje imamo događanja. Kao što vidite, tu je crkva Svetog Jure, dakle tijekom cijele godine od kestenijade, od glivarijade, od raznih izložbi, dakle tijekom cijele godine ovdje je jedan moving i konstantno se nešto dešava. Naravno je velik broj turista iz Hrvatske i iz inozemstva posjeti Gubčevu lipu. Likovnjaci zapravo imaju jednu čast kojom počinju dane općine Gornja Stubica. Pa imaju i to već jednu lijepu dugu tradiciju. Likovna radionica kao takva današnja je osnovana 1987. godine, a proizašla je iz likovne sekcije Kuda Matija Gubec još od osnutka Kuda Matija Gubec, što znači ove godine se i obilježava 40 godina. Nakon toga likovna radionica Radionica Lipa 89. izlaže prvi puta u Mariji Bistrici, a 1990. prvu izložbu u galeriji Lipa, gdje i danas otvaramo izložbu, otvara počasni član Ivan Lacković Kroata i tu počinje, eto sad već skoro druge godine 30-godišnja tradicija obilježavanja Jurjeva. Povodom, znači, gdje sudjeluju svi naši članovi i time je naš doprinos Jurjevu. Ne? Ono je moja zvijezda i moga Dragana. Raščem
Naši bregi, spustile se megle guste, utihnuli naši bregi, sa su stare steze puste, glib do kolena, teški utegi. Na starom ormaru, dišeće tegle, sjetu nismo mogli zbrisat ni megle. Tepka je kruška i sad je pamtim, dogledim brege, čkomim i plamtim. Srce me steže kak bliže sam hiže, niz davno vidjel staroga krova, mesto rojenja niz nikdar bil bliže, od davnog detinstva do smirnog pokrova. Samotnjak sem postal, življenjem beležen. Još i sad išćem na vratima tebe, ko stara mati i tatek betežen. Na našemu bregu pronašao sem sebe. Maestro Kruno Gospodarić. Zutra vjutro bu temperatura od 8 do 12 stupnjeva Celzija. Dan bu topli uz jugozapadni veter i temperaturu oko 26 stupnjeva Celzija. Dragi moji, nadam se da vam se današnja emisija dopala. Če imate kaj zapovedati, pošljite nam elektronsku poštu ili nazovite na broj na ekranu. Morate i SMS poruku poslati, a morate nas i poiskati na Facebooku ili na YouTubeu, sami napišite Zagorska televizija i našli nas budete. I budite mi zdravi, lijepi, mladi i veseli. Vidimo se sutra u 3 frtalj 8 ure. U očima mojim neki suze kažu sve.